Zamjenica župana Marija Vučković održala je radni sastanak s predstavnicima jedinica lokalne samouprave s područja Doline Neretve, lokalne akcijske grupe Neretva, Zavoda za prostorno uređenje Dubrovačko-neretvanske županije te Instituta za razvoj turizma i lokalnih turističkih zajednica. Ne smatramo da Dolina Neretve sa svojom prirodnom baštinom prije svega, ali i kulturno, a i u odnosu na poziciju prema većim turističkim centrima može uživati veći dohodak, a isto tako stvoriti bolje infrastrukturne temelje za uljuđeniji i kvalitetniji život lokalnih stanovnika. Dubrovačko-neretvanska županija naručitelj je ovog strateškog dokumenta vrijednog 175.000 kuna, a koji će sustavno i detaljno sagledati razvojni potencijal cijelog područja uz deltu Neretve te objektivno i stručno odgovoriti na temeljna pitanja budućeg turističkog razvoja tog područja. Ovo je bio prvi radni sastanak nakon odabira izvođača. Dokument bi se trebao raditi negdje do druge polovice ožujka. On će služiti i kao podloga za proces izmjene prostornog plana koji je u cijeloj Dubrovačko-neretvanskoj županiji u tijeku. Na sastanku su dogovorene i tri radionice u okviru koji bi se napravile analize područja za razvoj turizma te identificirao određeni broj projekata, programa i aktivnosti u sferi javnog i privatnog sektora koji bi pridonijeli održivom turističkom razvoju klastera Neretve.